oni koji imaju manje su daleko više pogođeni inflacijom i njenim pritiscima nego oni koji imaju više. A oni koji u našem društvu imaju najmanje su, nažalost, umirovljenici. Hrvatske mirovine su niske i to je činjenica. U trenucima inflacije one postaju još i niže, zato što naprosto ljudi za novac koji dobijaju, za novac koji im je na raspolaganju, ne mogu kupiti onoliko koliko su mogli kupiti prije godinu dana. Zamrznuti cijene goriva, međutim sada na višoj razini nego što je to bilo prije 4 mjeseca. I to pokazuje koliko je vladino nereagiranje za Hrvatsku, za hrvatske građane loše. Još jedan problem. Kolega Lalovac je više puta upozoravao da mjere koje se odnose na inflatorne učinke uvođenja eura su u drugim zemljama počele godinu dana prije nego što je euro uveden. Godinu dana. A što mi imamo? Zakon o uvođenju eura je još uvijek u savjetovanju sa zainteresiranom javnošću. To savjetovanje traje do 15.2. Izvješće sa savjetovanja se očekuje tek 15.3. što znači da mi prije travnja, i to u najboljem slučaju, ne možemo očekivati uvođenje tog zakona, a onda sa njime i mjera koje bi trebale spriječiti inflatorni udar eura na hrvatske građane. Zbog toga mi u SDP-u smatramo da vremena za čekanje nema. Danas izlazimo sa jednim modelom pomoći onima koji su među najugroženijima u našem društvu. A to su umirovljenici. Rekao sam već. Umirovljenici zbog svojih malih mirovina će biti jedna od onih grupa koja će najteže podnijeti inflaciju. Zbog toga mi u SDP-u nudimo dvije mjere. Jednu dugoročnu i jednu kratkoročnu. Dugoročna mjera odnosi se na promjenu modela usklađivanja mirovina. Kratkoročna mjera odnosi se na svojevrsni inflatorni dodatak. Kao što je prošle godine u vrijeme COVID krize vlada išla sa COVID dodatkom umirovljenicima, smatramo da za one sa najmanjim mirovinama u ovom trenutku moramo razmišljati, moramo govoriti o posebnom inflatornom dodatku. I da se taj omjer između prosječne mirovine i prosječne plaće kontinuirano smanjuje uz ovakav model. Prije 5 godina, kad je ova vlada prvi put sjela na Markov trg, omjer tih prosječnih mirovina i prosječne plaće bio je negdje oko 40%. Danas je taj omjer manji od 37%. Mislim da to dovoljno govori kud ovaj model vodi. Druga stvar, ovaj model ne omogućava očuvanje kupovne moći, o čemu je predsjednik malo prije govorio. Znači, ovaj model ne omogućava da u vremenu visoke inflacije usklađivanje mirovina prati tu visoku stopu inflacije. I sada je baš trenutak kada to treba jasno reći i pozvati vladu da pristupi izmjeni ovog modela kako bi se, dakle, prvo smanjio jaz između prosječne mirovine i prosječne plaće i drugo, da bi mirovine pratile, dakle, taj inflatorni udar i da bi na neki način se očuvala kupovna moć i onako, opet kažem, niskih mirovina u Hrvatskoj. Kada govorimo zapravo o ovoj kratkoročnoj mjeri, zašto govorimo da ona već sad treba biti donesena, znači može se već u Saboru sad u veljači ona donijeti, zato što već računi za plin i struju očekuje i prema najavama ministra gospodarstva i do 60% veću, bez obzira što će se najvjerojatnije ići u smanjenje poreza. Znači, smanjenje poreza će samo ublažiti to ekstremno povećanje, da to ne bude preko 100%. I zbog toga predlažemo da se već sa tim računima u travnju, da brojni građani dobiju tu potporu direktno već za plaćanje računa u travnju. Ono što je vlada najavila je da ide 200 kuna samo za one koji koriste zajamčenu minimalnu naknadu. To je više puta premijer rekao da je njih oko 60.000 i da je ta mjera košta oko 120 milijuna kuna. Mi smo rekli da se to treba proširiti, ta mjera, pogotovo za umirovljenike koji će dobiti veće račune u travnju i zbog toga predlažemo da svi oni umirovljenici koji imaju mirovinu manju od 4.000 kuna, da se tu obuhvati negdje oko 850.000 umirovljenika I ta mjera bi koštala oko 650 do 700 milijuna kuna koja ne bi išla odjednom, nego bi išla u nekoliko rata kako zapravo dolaze i veći ti računi za struju i plin. Ne treba vam nikakve posebne analize. Zato što su sve cijene idu gore, osnovica za izračun PDV-a je puno više nego što je bila, tako da je samo što se tiče poreza i trošarina, vidite kako i trošarine zbog tog dijela kako rastu, su sigurno puno veći i tu vlada ono što može mjerama raditi je ta redistribucija. Ono što je država zaradila, da kažem pod navodnike u inflaciji, zaradila, jer se nije prodalo više roba i usluga, nego je samo to efekt cijena, povećanja cijena, mora redistribuirati onim najsiromašnijim. Nema druge mjere. Samo da vam dobijete omjer koliko je omjer poreza, kada smo mi odlazili s vlasti. PDV vam je bio negdje oko 44 milijarde kuna. Ove godine je preko 60 milijarde kuna. Sad zamislite se šta u Hrvatskoj dogodilo toliko spektakularno da vam je porez sa 44 milijarde došlo na preko 60 milijarde. Trošarine su isto bile negdje oko 11-12, danas su 16 milijardi. Znači, porezni prihodi i trošarine su u zadnjih 5 godina snažno narasli. Jedan dio zbog gospodarskog rasta, drugi dio zbog bolje turističke sezone i ovaj treći dio najjači zbog inflatornih. Druga kratkoročna, jer oni sa najnižim mirovinama nemaju vremena za čekanje. Model koji smo upotrijebili je baziran na modelu COVID dodatka od prošle godine. Dakle, nešto što je već poznato, nešto što je Hrvatska mogla napraviti, nešto što je Hrvatska mogla izdržati, a kao što je Boris rekao, sredstva za ovo postoje u državnom proračunu zbog snažnijeg punjenja državnog proračuna, upravo zbog te inflacije. Ono što mi u SDP-u smatramo je da država u trenutku kada građani imaju problem mora reagirati i mora ovdje biti zbog ljudi. Država nije i ne smije biti sama sebi svrha. Država ovdje mora biti kako bi pomogla onima koji nemaju.